Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Glagoli u hrvatskom jeziku mogu završavati na ti ili na či. Na primjer, glagoli na ti su govoriti, pisati, razmišljati, a glagoli na či ići, doći, reći. Futur prvi jest buduće vrijeme. Tvori se od nenaglašenog prezenta glagola htjeti, koji glasi ću, ćeš, će, ćemo, ćete, će i infinitiva glagola. Na primjer, od glagola misliti, futur pravilno glasi ja ću misliti, ili ako okrećemo redoslijed pa najprije stavljamo infinitiv glagola, a onda glagol htjeti, tu se nešto mijenja i više infinitiv u i ne ostaje. Dakle, pravilno futur prvi glagola misliti možemo tvoriti u obliku mislit ću ili ja ću misliti. Kod glagola na či ništa se ne događa ako se promijeni redoslijed, pa možemo pravilno reći ili napisati ja ću moći ili moći ću, ja ću doći ili doći ću. Ono u čemu se griješi jest tvorba futura prvog glagola koji završavaju na ti. Dobro je upamtiti da kad najprije imamo infinitiv, a zatim glagol htjeti, onda se i u infinitivu gubi. Ali je pravilan je i jedan i drugi redoslijed. To jest, možemo navesti još nekoliko primjera kako bismo utvrdili gradivo. Ja ću pisati, ali pisat ću. Ja ću čitati, ali čitat ću. Namjerno sam izgovorio da biste znali kako se pravilno piše, čitat ću, pisat ću. Međutim, u izgovoru taj t se ne čuje. Pravilno bi to trebalo izgovoriti bez t. Pisat ću, čitat ću. Ali ne zaboravimo da je u pisanju jedino pravilno napisati infinitiv sa t ili sa ti kada je riječ o onom drugom redoslijedu. Hvala vam na pozornom slušanju, lijep vam pozdrav!